Nego nekakve sveupice njene, a ne televizijske voditeljice koja intervjuira nekakvu bjednicu na mostu pod kišom i pod vjetrom, a to isto ona. Do nekakve majke obitelji koja onako kosim pogledima kontrolira dvoje djece i muža. Preko nekakve radnice koja iz onog spavoničkog sača ide na posao na nekom motorinu s kacigom, dođe na posao, opet stavi drugu kacigu u kombinezonu, sjeda u neku fotelju i sa nekim grčem bilice, onako je stisnutim ustima, cijelo vrijeme rukuje s nekim biličarom koji prenosi jednu hrpu smeća na drugi kraj tog nekakvog, neke rupe u staklu. Neka žena koja drži na pogrebu govor, neka koreografkinja sa turbanom svak zajmirana, maltretira jato balerina. Samo malo onako kao primisa otakne podbradak jer godine idu. Onda nekakva znanstvenica, šta ja znam, šta to sve nema. Ali u jednom trenutku sva ta lica, možete vidjeti istovremeno samo jedno, ali poslije sam vidjela da svi u istom trenutku dobili jedan stakleni pogled, lice se stvrne i počinju govoriti tekst o manifesta. I kad ga izgovori, da se vrate u lik i dovrše priču. Svaki lik svoju priču dovrši iz svog lika. To je za mene zapravo bila neka metafora pisanja. Iz knjige, iz čitanja, jer sam morala proći kroz sve te promatračke slojeve. Prvo, recimo, režiser, scenarist, redovni scenarist. Zatim onog što je Kate Blanchett napravila sa svakim likom. Pa kako sam ja gledala? Da. Morala sam, dakle, izroniti iz svakog lika u sebe. To je suština pisanja. To je jedino iskustvo čitanja, zapravo, koje ja mogu imati. Odužila sam. Ali sam bio fasciniran knjigama. Još nisam znao slova, ali sam zapravo ove uvjetavao druge da me čitaju. Pa sam negdje svojim zrelim godinama se prisjetio tih dana i napisao jedan tekst koji je više puta objavljivan u mojim knjigama, što više u prevodima i knjiga isto tako nekad je na uvodnom mjestu kao svojevrstan uvodnu knjigu, jedan je kao završni tekst i tako dalje. No, taj tekst o kojem govorim, to nije ni pjesma, ni priča, nego tako. Jedan tekst zove se Ali. Kad mi je bilo 5 godina, često su mi čitali knjigu Maxi Morris, Wilhelma Busha. Ispod šarenih i duhovitih sličica na kojima su prikazane nepodopštine dvojice vrakolana, bili su stihovi koji su dakako objašnjavali ono što su prikazivale sličice. Stihovi su bili na njemačkom, a ispod njih netko je lijepim dječjim rukopisom ispisao i u hrvatskom prijevodu. Tu je knjigu krajem 20. godina dobio moj pokojni ujak, a prije nego sam nakon četvrt stoljeća ja počeo polagati pravo na nju, već je mnoge druge ruke listale i čuvale. Od svih sličica i stihova osobito me se dojmio završni distih koji je u hrvatskoj verziji glasio: Mlinarove ali patke pojele su sve ostatke. Ta jednostavna i okrutna rečenica govorila je o tome kako su skončala svoj život dva mangupa zvana Maxi Moritz.
Nakon što su zabunom samljeveni, patke su dokrećile ono što je od njih ostalo. Tu crnu logiku pravednosti nipošto nisam u svojoj dječjoj imaginaciji dovodio u pitanje. Što više, ishod priče se na neki način podrazumijevao i nije bilo nikakvih zabuna niti nejasnoća na narativnoj razini. Zabuna pravi mali šum u razumijevanju, dolazila je i međutim iz sasvim neočekivanog aspekta. Aspekta pojedinačnih riječi. U završnim me stihovima bunila riječ ali. Nikako si nisam mogao predočiti što ona znači, što skriva i čemu služi. Na neprestana zapitkivanja dobivao sam sasvim proizvoljne i neodgovarajuće odgovore. Rekli bi mi kako je riječ ali stavljena tek tako na svoje mjesto i da ne znači ništa. Iz takvih bi objašnjenja dolazilo do još većih zabuna, baš kao iz natiželje, pa mi je riječ ali postala vrhunskom zagonetkom. Nijedno objašnjenje nisam prihvaćao kao cjelovito, tim prije što sam vrlo lako otkrivao proizvoljnost koja je stvarala još veću maglu oko te riječi. Varljiva nada da ću jednog dana u školi otkriti pravo značenje riječi ali, za koju se godinu potpuno izjavovila. U školi sam mogao otkriti samo poraznu činjenicu da je mala riječ ali tek jedna od brojnih drugih riječi koje nisam mogao dešifrirati. Usvajao sam tijekom godina sve više riječi, a onda, što je bilo zastrašujuće, bila je činjenica da je proporcionalno rastao i broj nepoznatih i nejasnih riječi. Još kasnije, kada sam počeo ne samo čitati, već i pisati, pa te vještine izabrao i za svoj životni poziv, otkrio sam nešto duboko porazno. To je naravno da sumnjam kako ispravno ne razumijem niti jednu riječ koju pišem i izgovaram. Mala, samo naoko besmisleno upisana riječ, ali u onom prijevodu Bušove knjige, bila je na neki način ključna riječ mojeg života. Kad sam to pričao jednom svojim prijatelju, inače pjesniku, otkrio mi je gotovo identičan slučaj. Prva riječ koju je on zapamtio kao svoju sudbinsku riječ, a koju nije razumio, bila je sam. Prvo lice prezenta glagola biti. Ja sam, sam. Što znači san? Onda je, baš kao i u mojem slučaju, išlo dalje. Osjećaj nerazumijevanja upotrijebljenih riječi širio se strahovitom brzinom. Svaka nova pjesma, svaka nova knjiga ostavljali su iza sebe pustoš ili bogatstvo, kako se uzme. Bogatstvo nepoznatih, nerazumljivih riječi. Usporedbi s mojim prijateljem, ja sam sretni. Put u nerazumijevanje riječi ja sam ipak počeo s veznikom, a ne glagolom biti. Da, to bi se moglo nazvati srećom, ali što ali? Evo, to je ali. Uglavnom da sam krenuo čitati, naučio sam vrlo rano čitati i gutao sam knjige, ali nikad nisam bio zadovoljan. Recimo sa pročitanjem, okay. Sam nastojao dopunjavati i to je zapravo u školi izazivalo malo neugodnu situaciju kad su rekli, ali to u knjigama ne piše. Ja sam rekao, pa što? I imao sam različite, naravno, učitelje i u negdje petom, šestom razredima sam jednu krasnu gospođu, zvala se, zapamtio sam ime, Ljubica Polonio. Bila ovako fina jedna dama gospođa sa jakom dioptrijom, sa krzanim kaputom i jako napudrana. I njoj se svidjelo to moje ovako ubacivanje, recimo sad bez sadašnjim rječkom, svojeg narativa u tuđi narativ. Pa sam ja onda, ona je pustila da pod lektirom da govorimo što smo pročitali, pa sam tako, recimo Robinson Crusoe, počeo prepričavati, ali sam tu ubacivao neke detalje koji naravno u knjizi nije bilo, neki borba krokodila i ovakve stvari. I to su druga djeca koja su pročitala, smatrala da je to sveto događaje.
sam ja išao dopisivati jednu priča, svoje takve priču, unositi tuđi, oni su rekli ali to u knjizi ne piše. Onda je ta krasna učiteljica rekla, pa što onda što ne piše? Možda će se jednom i dopisati to, ta priča Robinson Crusoe. I tako je krenulo i završilo, evo da ja vam sada pričam sa ove pozicije što je bilo prije neke 60 godina. A to je jako da. Hvala lijepo. Evo, ja ću vam dati link za ovu njegovu tešku psihičku situaciju. To je njegova najpoznatija pjesma, Lagati, zašto ne, to je prvi stih, gdje je poetika njegova izložena, negdje na tragu ovoga. Da. Ogen bez, se zove pjesma, band. Ogen bez band, da, točno. A Sonja ima jednu krasnu antologiju, gdje traži da svaki pjesnik koji u tu antologiju uđe, rukom napiše svoju pjesmu. I onda sam ja, nakon dugo vremena što rukom ne pišem, baš tako često, osim ovako bilješke, napisao sa malo grešaka ima u pjesam. To je pjesma, malo ko se stiho bilo, ono gdje sam napisao to. Lagati, zašto ne? Ma, ta antologija ide malo sporo, zato sad sam stigla do 15. U 15 se do sad napisalo. A ide sporo zato što ja čitam sve što je itko napisao. Čitala sam to negdje 2005. Ali sad u međuvremenu su novih knjiga napisali. I onda prije nego što zatražim od pjesnika da napiše po mojem izboru jednu pjesmu, rukom, jer je to jedna pjesma, zove se antologija, i to je antologija u jednom primjerku. Nemate namjeru dati štampati. Prema tome moram pročitati sve što je netko napisao i izabrati onu pjesmu koja je ključna, lična na neki način. Postoje pjesnici kao što je Maković, ti si isto čovjek bez biografije, zato ide tvoja pjesma koja oko poetici govori. Ali ima drugih koji imaju biografiju i onda odaberem tu neku pjesmu, recimo u slijedu ovog tvojeg, gdje ne znam, i Maleš sa onim sve tema, jel? Ili ne znam, Mrkonjić sa Dječak na žalu, gdje govori o jeziku, o zvučnom oblutku koji baca. Ali ima i drugih, recimo Tomica Bajsić koji je napisao jednu pjesmu kako je teško da ima igdje u književnosti, u poeziji. Pjesma se zove Neprijatelju. I on piše o čovjeku kojeg je ubio. Gleda ga kako ubio, posljedno kopa grob i tako dalje. Nevjerojatna pjesma. Ima tu još, recimo, Irena Vrkljan, koja je prije svega prozna spisateljica. A napisala je jednu pjesmu koja se zove Slavenske tužbe, Uspavanka. To su motivi, svi koji su u njenoj prozi, ovdje su sabrani, to je prekrasna pjesma. Govori o tome kako je, kad je rođena, ona i njena sestra blizanka, da je otac već u bolnici tražio da govore, da hodaju, i kako su živjele pod kuhinskim nožem, pod stolom kuhinskim, nevjerojatnu pjesmu. Mislim, potražite, pročitajte, neću sad prepričavati svoj izbor, ali svaka od tih pjesma je nezaboravna. Recimo, Paljeta, nebeski parketar, o njegovom oči, koji sad slažu parkete u raju. Ili recimo, Tonko Marojević, Argentina se zove pjesma, gdje govori o tome da ima neku, možda neku rodbinu u Americi koja davno otišla, nepismena, pa se možda zbog toga nisu javili. Možda i ne postoji. Ali koliko su mu bliži ljudi koji su mu rodbina po peru, po Milišiću, o Danilu Kišu i tako da. Neću se to pričati. Lijepo je počeo. Želim vam dobru noć na noć knjige. Uvijek mi je drago vidjeti da je više ljudi u publici nego nas tu. Onda kao da još uvijek ima šanse.
Kad se mi budemo jednom prevagnuli, kad ne bude nikog, potrudit ćemo svi zajedno. O samom iskustvu čitanja, užasno mi je teško pričati, onda moram sebe zaustaviti, jer se nadam da će on još potrajati. Traje dugo i volim da potrajaš neko vrijeme. Sama sjećanja, u to da i nemam, imam samo uspomenu. I to me baš sad podsjetilo malo prije. Prva knjiga koju sam uistinu zapamtio kao neki emotivni kontekst, kao svoju dobru, klaustrofobičnu, mazohističku, mentalnu tamnicu, je bila Pali sam na svijetu. I koliko me užasnula, toliko me oduševila, kao što to čitam. I tek prošle godine, kad sam ja bio isto u toj hladnoj vjetrovitoj Danskoj, gdje ima još čudnijih stvari nego što je bilo ovo, shvatio sam da je to danski autor. Ja nisam imao pojma da je to jednostavno došlo iz danske kulture, to je knjiga iz 50-ih, a za djecu. I onda sam shvatio kako je jedan krug se meni završio. Da sam došao tamo gdje je sve to počelo. I onda sam se nahladio na vjetru, uživao u mećavama, padao blata, uživao u stranom jeziku. Ali ono što je meni bilo presudno u samom čitanju je to, ono što želim vlastitim pisanjem, da taj jedan krajnje intiman čin koji svako od nas ima, postane intimnoštvo, da jednostavno vlastnu intimu dajemo istovremeno sa svima zajedno istom trenutku. A to zapravo, to čitanje i pisanje koje nikad ne možemo izjednačiti, jednostavno sva ta naša kreacija i potreba da se on izjednači. Jer čitanje kao, ne znam, kao i doživlje glazbe, jednostavno nešto te nosi. Na kraju kraja možda sam ja i prije pročitao vlastitu rečenicu, nego sam i napisao, budući da su to binomi slovarice gdje su se slova rezala i stavila zajedno u prazan papir. Tako da istovremeno bilo i čitanje onog i što si sam napisao. I taj onda se zapravo i danas pokušavam ga više nadživjeti nego doživjeti. I u suštini to je to. Budući da pričamo o čitanju, ja bih volio, ako vi imate neko pitanje, da stvorimo taj odnos kao što ja mislim čitanjem. Nikad tu nisi sam, ali zapravo potvrđuješ vlastitu samoću. Na kraju krajeva uvijek ne dopustite da netko drugi čita umjesto vas. Čitajte vi. Pa ja bih volio čuti neko pitanje. Ja bih doista mogu čuti neko pitanje. Mogu ja vama nabrajati sve te knjige koje su meni činjele ugodnu nekonvencionalnost i ti gremu. Ajde, vidi. Hvala. Ja sam bio da kasnije pričao se. Ne biti, ali Čitanje vraća vrijeme. Kad čitam, onda smo luberi kroz vrijeme. Imam razlog, ali to je još a evo, neki znaju, neki ne znaju. Donio sam 8 metara knjiga. I znate, za ovaj naslov. Što? 8 metara. Naslov je 8 metara knjiga. Kao evo, da, to znači znate. A neko ne zna, pa mi je ovako zgodno da kažem ljudima. Ja knjiga opsegu učitelja, tako stvarno znao. Da, za ostale. Ali na vaše pitanje jedno, rekli ste da je dobro dok nas ovdje ima više nego vas tamo, ne? Da. Nas je tu malo postane. Naravno da se... A malo je, zato što nismo imali gdje pročitati. Analogno, otvorite jutarnji današnji ili večerni, koji nisu više novine, nego bi tebi, ništa ne piše. Ima internet, ali nemaju svi internet. Evo, to sam sljedeći. Tako ne piše, ja sam sljedeva u Grčetnjaka, najava za... Prije je bio program noćnih. U
Ovdje godine, ovdje u knjižnicu nema ništa. Tenis Dekler napisao. Ali prije je bio i program u knjižnicama. Ono, da čitam u Hrvatsku, nema. Na internetu imate, ako otvorite noć knjige, sve vam je tamo dobijeno. Gospođo, nemaju svi internet. Da, ali možda bi trebalo. Imaju postoja pojam sekundarna nepismenost. Pa tako danas već u vezi interneta ima nešto. Dobro, ovo je prigodno, ovo je noć knjige i puno se simultanih stvari događa u vezi noći knjige danas. Puno događa, ja se nadam da smo mi u doživljaju. Da mi prezentiramo doživljaju ne događa. Ja mislim da je to meni jako lijepo stalo, mogu reći. Baš to pismo. A zašto na kraju kraja? Zašto me mi čitamo jedan drugi? Mislim, šta sad to tako, to da je. Da. Hoćemo razgovarati. Moj doprinos je zapravo samo, mislim, uklapa se sve što je dosta rečeno, ali izdvojit ću samo jedan aspekt toga. Ja sam, kako je iz strašnih razloga, ali moj zaista prirodni položaj da sedim i čitam, što nije samo sedim naravno zastupno, onda sam pokušala vidjeti mogu li ići dovoljno daleko u korijene te obsesije, ne nam, zato što bih htjela još to prirodno i naravno prirodno ne izlagati. Ja sam shvatila da je trenutak moje opsjednutosti tom djelatnošću počeo kad sam shvatila, i to naravno bio bi stvariti dosta rano, da se knjige ponovno mogu čitati. To iskustvo da se toga možete vratiti. To je ono što je korijen mojeg čitanja. I svi mi to znamo, vratno imate i vi, vi ste čitali nekom ili vam je neko čitao. U kojoj mjeri, čak i kad nije toliko vezan uz tekst, u kojoj mjeri je ovo prvo ulaženje kada vam neko nešto čita ili pripovijeda, što nije sasvim isto, u kojoj mjeri djeca žele da bude točno isto. Ne možete vidjeti nijednu riječ kako nekom nešto pripovijedate. Mislim, djece, ako ste ikada čitali nešto onda znate, mora biti točno onako kao što je bilo. I to je to. To je ono što je sa knjigama. Knjige su nešto što je koncentrirano svjetsko iskustvo, ali na što se možemo vratiti, što je izvanci, što je u tom smislu i ta kombinacija toga da je nešto novo, ali da se možete tomu vratiti. Ne? To je taj korijen moje opsjednutosti. On ima različite vrste varijante, ali ja od ovih, doslovno tako, od ovih prvih dana kad sam naučila čitati do danas, ponovno čitam i neke knjige koje sam tada čitala, pa više manje, naravno. Neke stvari su očite i to u slučaju ne treba ponavljati. I nije da uvijek isto, mislim, svi mi možemo čitati, ali su uzeli čuda svaki čas, mislim, uvijek iznova, mislim. Rastučio jezik, ne? Ili ako sam se sjetila, sam se imam danski primjer, a sve knjige koje ovdje nije. Ja sam isto bila opsjednuta jednom danskom knjigom, tamno davno, jednom danskom knjigom, jednom ciklusom knjiga za djevojčice, koja je jedna djevojčica danska, koja se zvala Mimi, koja ja danas znam da je napisana od nekog koja se zvala Karin Mihajlis, koja je Brehtova prijateljica i čiji je roman za odrasle nenaročiti i čak preveden davno zabavni prijateljci, nešto troputno i tako. Ali ciklus dječjih knjiga o jednoj djevojčici koja je na Bibi, pa da Bibi sa nečim, kako se to nastavlja, i to mogu još čitati. Naravno, uz to tu potrebu da stalno ponovno čitam neke stvari i sasvim točan raspored kad znam da je došao čas da to mogu ponovno čitati. Ne možete stalno samo ponovno čitati, nego mora sazvati trenutak kada se možete nečemu vratiti. Znači mi je specifična, to je gledate okolo i kažete ne, ne još. Možda za koji mjesec da, ne može se sada još. Ali to se slučnim izrazima se govori o tome kada je gdje u čovječanstvu nastalo prelaz iz takozvanog intenzivnog čitanja, kad su većinu ljudi imali samo 5-6 knjiga, takozvanog ekstenzivnog čitanja, kad imam ovaj grozan apetit koji ja imam, da stalno nešto novo nabavljam. Ali ta ljepota toga da se možete knjizi vratiti. Ja mislim da je to zaista to najrastavnije tumačenje je da imamo svi neku potrebu da unesemo red malo u svoj svijet, u svoj život, stvari nisu tako jednostavne. To daje nekakav okvir, daje nekakav okvir referencije. Ja sam svašta naučila
u životu, pa je to da više ne reagiram nerazumijevanjem ako mi imam s nekim zajedničku osnovu. A to što se sjećam, ako negdje u pubertetu i tako daje, kad ste imali pravo ako tjelesnu neravnotežu, ako niste mogli podijeliti ili niste imali tu skraćenu varijantu da vas je neko mogao prepoznati po tome što čitate. To su samo uši da možda ima drugi stvari na svijetu, ali, ali taj, to baš onako nemam podu, da ne zna, mislim, ok, da ne zna ko je, neću sad nabaviti. Na kraju, ali su zemlju čutesa, vi nešto citirate, a oni ni ono ništa. Nemam moće. Strašna stvar. I tijeme što kada se to nama komplicira i komplicira, ali kažem, ovo što je zaista, to što se sjećam, i ovo to sad mislim malo, ne mogu ne mitologizirati svoje djetinjstvo, ali to što se, nekako se sjećam i okolnosti, ja imala sam starije sestre i imala sam i roditelje koji su više manje svi preživljavali tako da su imali neku knjigu pri ruci, više manje stalno. A to što se sjećam onog časa kad sam prvi puta naučila zabirati slova i onda sam uzela knjigu i znala sam da će tamo biti točno unutra. Pa nemam sasvim točno, jer sam da vam učitelja sva ne menjam, što je bilo i biće tamo. Samo da dodam nešto na račun toga da je to, da ponovno čitam. Ja dosta zovem po knjižnicama u gradu i recimo u tri knjižnice mi se dogodilo da kad uzimam knjige, onda ona kaže... Čitali ste već? Ste već čitali. Onda ja znam, nisam srbija. Ne kažem da ste senilni, ali možda se ne sjećate. Onda ja odem u drugu knjižnicu, da se znam opet ono, da ste već čitali. Umrežene su, strašno, da ovdje mi gledam. Na kraju sam poslala jedan mail u jednu knjižnicu gdje su baš ovo, bi to rekli, 3-4 puta. I napisala sam im ono što to je, to je odgovaranje od čitanja. Ja, neću sad duži, znate i sami. Ali ima nešto što bih se dovezao. Ovo je jedno svoje iskustvo koje imam, knjigama koje sam nekada čitao. Jedan filmski kritičar, nažalost, umro, ja sam ga jako, jako volio. Ninu, dakle, veliko sam u jednom tjedniku. Tigrević. Molim? Tigrević. Bo, da, naravno, Tigrević, obožavao sam ga. Ovo, i on je jedan put lijepo napisao prije, dakle, 30-40 godina, ne znam kada, ove, da bi možda neke filmove trebalo spaliti, da ih se više ne gleda. Jer je zapravo danas strašno gledat kak je glumila Greta Garbo. Da je to grozno glumatanje. I tako dalje. Ja mene uvijek Tirke, kak se ga se zvalo, ove, to negdje kopkalo, jer je, recimo, on bio moj autoritet. Ove, i što Tiranić napišao film, ja sam to ovako poslušao. I onda sam si mislio kako bi to bilo za knjigu prenijeti. Pa rekao, pa ne, pa neke knjige se ne čitaju. Ove, to se baš ne može dogoditi. Ali moje iskustvo, sjećam se na, ove, sad sam pogledao na internetu, Peter Handke, dakle, meni izuzetno važan pisac, koga volim, koga sam, ne znam, baš sve nisam, ali veliki dio njegovog opusa sam čitao. I knjiga koja me se jako dojmila, ja sam je našao na Stazione Termini, na knjižari glavnog rimskog kolodvora, kad sam ulazio u vlak, negdje krajem 70-ih, početkom 80-ih, La Donna Mancina, dakle, ljevoruka žena. I ova, ja sam kupio knjigu i Handka sam već prije čitao i tako. Gledao u Zagrebu, gostovao i on u Zagrebu i tako. I onda sam sjeo u vlak i počeo gutati knjigu koja me fascinirala. Dakle, vrlo lijepa knjiga. I to je bila jedna od tih knjiga koje su meni u to vrijeme bile jako drage i kao i čitav pisac. Imam veliku kolekciju Handkovih knjiga. Sad prije par godina sam uzeo, ali ne talijanski prevod, uzeo sam na hrvatski prevedeno ili srpski, ne znam što. I uzeo sam tu knjigu jer sam opet išao neki put. Rekao, pa idem pročitati Handke o ljevoruku ženu. To je bilo strašno iskustvo. Tražio sam
uglavnom isključivo slaba mjesta. I našao sam da je to knjiga koja me, prema kojoj sam, recimo, i sadašnja pozicija, prošlo je 30 godina, 40,